Boris Mišević pratio je potragu u Beogradu, a u studiju nam se pridružio Andrija Jarak. Koji razgovara s Alenkom Ribićem, specijalcem koji je u posljednjih 30 godina vodio sve najteže potrage u Hrvatskoj. Izvolite. Hvala Tomislave. Dakle, čuli smo i vidjeli brojne analitičare zadnjih dana koji komentiraju ovu potragu, iako velika većina od njih nikad u životu nije sudjelovala u niti jednoj potrazi. Zato je sa mnom specijalac koji je vodio sve najveće potrage, poput slučaja Korade ili Antonije Bilić. Poštovani gospodine Ribiću. Dobro večer vama i gledateljima RTL televizije. Da vi vodite ovu potragu za Matejem, što biste prvo napravili? Pa ja ću se više dotaknuti ovih operativno-taktičkih mjera koje se provode u takvoj situaciji. Pa prvo i najbitnije od svega je ustrojiti stožer. U stožeru trebaju biti predstavnici svih službi, odnosno svih ustrojstvenih jedinica koje sudjeluju u potrazi, da bi imali pravovremene informacije, odnosno da bi se sve informacije slijevale u stožer i oni bi ih kanalizirali i prosljeđivali na teren službama koje je potrebno. Nakon toga u prvoj, u početnoj fazi pregledao bi rubne dijelove obale, znači kopnenim putem, ali isto paralelno bi radio i pregled obale sa vodenog dijela da. Iz čamaca. Kad smo već kod rijeke, mutna, hladna Sava, 5 stupnjeva, što ronioci mogu napraviti, što mogu vidjeti u takvim... Pa ronioci ne mogu puno vidjeti, jer ronioci pretražuju rubne dijelove više na opip, vidljivost je vrlo mala, a širi pojas rijeke Save se uopće ne pregledava. Tu bi uključio plovila koje imaju na sebi prenosne sonare. Sonar kad detektira nešto ispod vode što bi moglo biti nalik na ljudsko tijelo onda ronioci idu ciljano. Moram napomenuti da je u ovakvim uvjetima ronjenje može biti pogubljeno za ronioce, zato što ste vidjeli na snimkama da plivaju veliki balvani, veliki razni predmeti koji ako udare ronitelja mogu ga teže ozlijediti. Rekli ste paralelni pregled obale i sa riječne strane i sa kopnene strane. Ko to koordinira i kako? Dakle, ko je taj koji kaže došli smo tu, idemo dalje? Pa zato sam rekao da treba biti ustrojen taj stožer gdje postoji zapovjednik stožera koji rukovodi sa svim snagama. Kad smo već kod ovog kopnenog dijela, tu bi svakako, ne znam da li srpske snage imaju uključene potražne pse. Sad ne govorim o klasičnim psima tragačima, nego već o psima koji su specijalizirani za ovakvu vrstu potrage. Znači, naša Gorska služba spašavanja ima pse koji mogu tražiti živa bića, ali isto tako mogu tražiti mrtva tijela, odnosno leševe, zato što čovjek, recimo, primjer u kretanju, ako je živ, on ispušta milijone tih aerosolnih čestica kroz nojenje, kroz kožu i pas ne njuši dole tlo, nego jednostavno u zraku osjeti te čestice, ali isto tako tijelo, ako se radi o lešu, on isparava, ispušta određene čestice koje pas također može detektirati. Ali ono što je vrlo bitno, svakako treba uključiti i helikopter, znači sa FLIR operaterom, sa termovizijskim kamerama koje bi pretraživali šire područje, jer nije isključeno, znači nitko ovdje ne govori, oni su se bazirali na rijeku, ali teoretski postoji uvijek šansa, možda uopće nije skočio u rijeku, možda je skočio pa je isplivo, možda se nalazi negdje osoba koja se traži na obali, možda se nalazi u nekom napuštenom objektu, možda je ozlijeđen. Znači sve varijante su u igri. Ja ne znam konkretno šta srpska policija ima. Da, to sam htio reći, godinama ste bili u zapovjedništvu Hrvatske specijalne policije, surađivali ste usko sa srbijanskim specijalnim snagama. Znamo slučaj kad su vaši ljudi išli na one poplave u Brenovcu i dole napravili veliki posao. Imali srpska policija tehniku za ovako složenje? Gledajte, ja odgovorno tvrdim i znači ne treba uopće sumnjati da srpske snage neće poduzeti sve što je u njihovoj moći. Dakako da imaju opremu, istu opremu kao što imaju i naše postrojbe i oni će maksimalno odraditi sve što je u njihovoj moći. Naravno, uvjeti su takvi kakvi jesu, tragovi su takvi kakvi jesu, informacije su takve kakve jesu. Po snimkama koje vidim, očito nemaju puno informacija jer je sve bazirano na rijeku Savu i oko rijeke Save. Čuli smo gospodina Periša, pretužna je ta priča, uistinu teško je čovjeku i potpuno ga s ljudske strane razumijem. Rekli ste mi stožer, kako detektirati, on sam poziva dajte informacije, kako razlučiti informaciju pravu od nečega što je laž? Dakle, kako selektirate to? Kad imate stožer, kada zovu? Svaka informacija koja dođe u stožer se provjerava. Znači, postoji krim policija kojima je to primarna zadaća. Znači, na svaku informaciju koja dođe ne smije se odmah selektirati, nego se mora svaka informacija provjeriti. Znači, provjera na terenu je jedina ispravna i točna, odnosno pouzdana informacija koju ćemo imati.
Je li ovo vrhunac što se tiče angažmana raznih rodova policijskih? Vidjeli smo razne odore ovdje i vi sigurno to jako dobro znate. Koje se, dakle, hoće li se ova potraga intenzivirati? Je li ovo sad u nekakvom vrhuncu ili će to ići prema dole? Što vi mislite? Ono što ja vidim ovoga po snimkama, to je na vrhuncu. Tu su uključene sve njihove snage. Ja se nadam da će još par dana oni raditi u ovom intenzitetu i onda će ovoga svakako će se reducirati te snage ovoga nakon nekoliko dana, jer nema potrebe da se troše, pogotovo ako oni budu sigurni da su područje koje su pregledali, ovoga, da je ono potpuno sigurno, znači da nisu pronašli nikakvo tijelo, ovoga, možda će preusmjeriti potragu na neko drugo područje. Kad ste vi radili potrage, vas sigurno zvali roditelji, kao što je gospodin u ovoj svojoj potrazi, sam ispovjedi govorio, kakav je osjećaj kad vas zove čovjek, plače i kaže... Pa ne samo u toj potrazi, ja sam imao i u ratu kad sam morao priopćiti roditeljima da im je sin ili dijete, da im je poginulo, to su najtežniji trenuci, ali u takvim situacijama treba uvijek davati određenu nadu, treba ovoga misliti pozitivno, evo koju ja vam sada nijednog trenutka ne govorim sa sigurnošću da je ovoga Matej da je preminuo, odnosno da se nalazi. Znači ja još uvijek gajim tu nadu ovoga da je možda negdje isplivao vani, jer informaciju nemamo da je on sa 100% sigurnošću skočio. Gospodine Ribiću, najljepše hvala na ovom razgovoru. Hvala vama.